Srdačno vas pozdravljam na 12. središnjoj komemoraciji u Republici Hrvatskoj u povodom Međunarodnog dana sjećanja na romske žrtve genocid u Drugom svjetskom ratu samo da je to. Drugi kolovoz je dan kada se na evropskoj, ali i na svjetskoj razini prisjećamo svih romskih žrtva Drugog svjetskog rata. Ovaj datum je izabran je upravo drugog kolovoza kada je 1944. godine u Auschwitzu ubijena posljednja grupa od 2000. I bio sam šokiran te nije. Moram Anju zagrliti. I ja sam došao i rekao sam, Anja, trebamo. Nije bilo još dovršeno okolo, ali smo uspjeli i to u kratkom roku sve dovršiti. Evo, još jedan put, hvala svima vama.